Á, svi ste, ha? Napadi u Francuskoj. Što se dogodilo i zašto? Naravno, trebamo otvoriti naše Biblije. Druga Timoteju, trećeg poglavlja. Okej. Čitao sam danas da je glavni, ne znam, vođa koji je vodio tu napadu, on je poginio danas. Ne znam o drugima, ali nažalost što se dogodilo. I trebamo razumjeti, okay? Ovaj svijet, okay, je đavao vodi. Dobro, on nije potpuno u kontroli, on nije suveren, Bog je suveren, ali đavo vodi ovaj svijet. On je otac laži, on se pretvara kao anđel svjetlo i njegov cilj je da on ima druženje s njim u paklu, u vječnosti. I Biblija nam kaže, i nažalost, ali Biblija nam kaže, da će biti gorije i gorije. Znači, crkva, kršćanstvo, neće imati više utjecaj na svijetu u budućnosti. Imaćemo manje i manje utjecaj na kulturi u budućnosti. Čak to što nam Biblija kaže, trećeg poglavlja, prvi stih. Ovo znaj, u posljednje dana nastaće što? Teška vremena. Na primjer, što se dogodilo u Francuskoj. Ljudi će biti samoživi. Lakomi, hvale sabci, oholice, psovači, nepokorni roditeljima. Kažu ili jasno, sjećam se kad smo bili mladi. Kako, nikad nisam čuo kako su djeca ubili njihove roditelje. Nikad nisam to čuo. Da li ste vi? Ali sada? Sad se čuje svaki dan. Posljedne vreme. Biće teška vremena. Nezahvalni, bezbožnici, neljubazni, nepomirljavi, kletvenici, nesuživljivi, nemilosrdni, okrutni, izdajnici, držoviti, umišljeni, koji više mare za užitek nego za Boga. Imaju obličje što? Po Bogu, stop. Vi znate, ljudi koji su to učinili, učinili to u ime njihova Boga. Đavao se pretvara kao anđel svjetla u religiji. I gledaj što se dogodilo. U ime njihova Boga, ko nije Bog, gle što su učinili. Ljudi su se probudili, prošli tjedan, ok, normalan dan, ali nisu preživjeli. Čitamo tu, ljudi će imati obličije pobožnosti, a snage su se njezine odrekli. I Pavao je zapovjedio i tih se kloni. Ljudi su me upitali, Andrej, gdje je Bog bio? Kakav Bog može to dozvoliti?
Nažalost, Bog nam daje njegovu riječ. I negdje tu piše da trebamo ubiti druge za Boga. Čak naš Bog je bio ubijen za nas. Ljudi to ne žele čuti. Ljudi su samoživi. Ja želim što ja želim to sada, ako se ne slažeš, ja ću te ubiti. Gle, kako smo stručnjaci u vezi sa, na primjer, tehnologijom. Kako smo stručnjaci u vezi sa, ne znam, medicinskom. Kako smo stručnjaci u svemu. Ali kako idemo nazad kao ljudi? Čak smo kao životni sada. Sve gorje. Gdje je Bog bio? Možete zamisliti koliko ljudi su mogli poginuti. Čak imali su tekmu, nogomet. Ja mislim 80,000 ljudi su bili tamo. I hvala Bogu! Nisu čuli što se dogodilo izvan ili nisu, you know, tržali. Možete zamisliti koliko ljudi Bog je spašavao. Ali nažalost, 100 nekoliko ljudi su umrli. Trebamo se moliti za njihovu obitelj. Trebamo se moliti da Bog upotrebi što se dogodilo, da ljudi mogu biti, ok, čekaj. Moj život nije garantiran da ću preživjeti sutra. Gdje ću ja biti ako umrem danas? Trebamo se moliti za njih da Bog ih spašava ne samo u fizičkoj realnosti, nego u duhovnoj realnosti. I čitamo tu, bit će gorije i gorije. Što se dogodilo tamo, to će se događati svugdje. Čak to se događa svugdje sada. Naprimjer, znate li koliko beba umre svaki dan u majčinoj utrobi? Zbog abortusa. Nigdje ne čitamo o tome. Tisuće i tisuće i tisuće i tisuće djeca, beba, svaki dan. Zašto? Pa, ne. U posljednje dane nastaće teška vremena. Mi to vidimo i mi ćemo to vidjeti više i više. Pitanje je kako možemo mi preživjeti u ovom svijetu. Ivan, poslanica po Ivanu, 16. poglavlje, 33. stih. Isus je rekao, ovo sam vam govorio da u meni imate, Evanđelje po Ivanu, 16. poglavlje, 33. stih. Ajde, jasna. Vidi kako si spore. A? Ne, Evanđelje. Yeah. 16. poglavlje, 33. stih. Isus je rekao, ovo sam vam govorio da u meni imate mir. U svijetu, Isus nam je rekao, bit će nam lakše ako samo se molimo Isusu. Dobro, on nam daje utjehu, on je naš spasitelj, on može nas zaštititi i preskrbiti za nas i sve. Ali Isus nam kaže, u svijetu imate tjeskobu, ali se
ufajte, ja, Isus je rekao, nad vladah svet. So, mi smo čitali što u Timoteju? U posljedne vreme bit će gorije i gorije. Isus nam kaže, u svetu, kao što se dogodilo u Francusku, imate tjeskobu. Ali Isus nam kaže, u meni imat ćete mir. Nije nam obećao da će ovaj život biti lak. Neće biti. Posebno za nas, kao kršćani. Kao Kiki jučer je rekao, njezina frendica traže da ona može ići biti kršćanka, gdje će njezine kršćanstvo biti lakše njoj. I Kristina joj je rekla, hello, kršćanstvo nije lakše. Lakše nam je da Isus je u nama, jer njegov duh je u nama. Lakše nam je da imamo Božju riječ. Lakše nam je da imamo Božju obitelj, ali teško nam je živjeti u ovom svijetu. Posebno kad se to događa. Ali hvala Bogu, možemo razumjeti da u Isusu imamo mir. Ali gled, 10. poglavlje. Što se dogodilo u Francuskoj? Jednostavno je. 10. poglavlje, 10. stih. Isus je rekao, tat, tko je tat? Đavao. Ne dolazi nego da što? Krade? Što? Ubija i opropraštava. Da li to je istina? Što se dogodilo u Francuskoj? To se dogodilo u Francuskoj. Đavao. Ali Isus nam kaže, ja dođo da imaju život i to obilnije da ga imaju. Ne samo vječni život tada, nego sadašnji život sada. U njemu mir. Izvan njega kaos. U njemu mir. Bez obzira da možda danas će biti naš zadnji dan na svijetu. Hvala Bogu. Ja znam da ja idem. Vi znate da vi idete. Imamo mir. I možemo se moliti za te ljude tamo. Možemo, i ne samo to. Trebamo razumjeti. Bog je pravedan sudac. Bog sve vidi, Bog sve zna i Bog obeća da će On riješiti sve Rimljanima. 12. poglavlje. Gle što Bog kaže. 19. stih, ne osvjećujte se osobno ljubini, nego ustupiti mjesto gnevu, komu? Božemu. Jer je pisano, moja je osvjeta. Možda na ovom svijetu Bog će to rešiti, like kao danas, čuo sam on, da taj glavni čovjek je umro, ok? Ili na taj dan, sudni dan. Bog kaže, moja je osveta, ja ću je vratiti. Prošli tjedan, oni ljudi koji su to učinili, mislili su, ha, gle, slobodni smo, gle što smo učinili, mi smo okej, okay. Nitko nama neće vratiti ništa. Bog sve vidi, sve čuje. I bit će taj dan, možda na svijetu ili na sudnji dan. Bog će riješiti sve.
zbog toga možemo imati mir, balans, kad hodamo u ovom svetu. Nismo ljudi od ovoga sveta. Otkupljeni smo od ovoga sveta. Živimo tu, ali ovdje nije naš dom. Naše državanstvo je na nebu. Amen.